Kavane su oduvijek bile bitan dio društvenog života građana, a njihovo zlatno vrijeme u Zadru bilo je kraj 19. i početak 20. stoljeća. Neprežaljeni Central bio je najbitniji, ali postojale su i brojne druge kavane i gostionice koje su davale poseban štih gradu. Zadar je u to vrijeme imao 24 kavane te 60-ak gostionica, tratorija i bifea. Jedna od glasovitijih bila je kavana Konačišta Alba Pore na pjaci Marina, današnjoj poljani pape Aleksandra III. Njezin poznati gost bio je slikar Vlaho Bukovac, oko kojega se okupljala zadarska intelektualna mladež. Hotel Alba Pore bio je na sjeveroistočnoj strani poljane. Ta je zgrada trebala biti srušena kako bi se dodatno otvorilo pročelje crkve Svetoga Krševana i zvonik. Njezino ozbiljno oštećenje u bombardiranju grada 1943. i 1944. nije ni najmanje ubrzalo taj plan. Baš naprotiv, bila je to jedna od prvih zgrada koje su obnovljene nakon rata. A uz kavane posao je cvjetao i damama koje su se bavile najstarijim zanatom. Javne kuće činile su standardnu ponudu u društvenom životu grada. U Zadru ih je bilo nekoliko, a jedno od njih držala je stanovita Madame Lugo Marsino. Svakih 15 dana ona je mijenjala svoju ponudu, odnosno dolazile su nove pitomice koje bi pri dolasku išle u šetnju. Madame je svoje štićenice vodila u džirkale largom kako bi svi vidjeli što je u ponudi. Bile su to prostitutke za elitu. Posjetitelji zadarskih javnih kuća, osim iz grada, često su dolazili iz bliže, ali i dalje okolice. Na lošem glasu bio je kvart Poceto ili Bunarčić. U tom gradskom predjelu bilo je sjecište noćnih dama kojih nije bilo malo. Ovaj dio nalazio se sjeverozapadno od vrata Svetoga Krševana, prema poljani Plankit. Nije to za onodobni svijet bilo neobično. Zadar je bio garnizonski grad s puno vojske, trgovaca i putnika općenito. A gdje je svega toga, tu je i prostitucije. Noćne dame bile su česte posjetiteljice kavana gdje su tražile svoje mušterije. I ondašnje prijateljice noći bile su podijeljene u kategorije. Najniža kategorija bila je seljanka Janja, koja je djelovala u svom kućerku u blizini današnjeg nebodera na Branimirovoj obali. Stupan više od nje bila je poznata Palmina. Nekad je to ime i svi njegovi oblici bilo prilično popularno u Dalmaciji, ali nakon ondašnje Palmine, malo tko barem u Zadru nosi to ime. Palmina je rodom bila iz Bibinja, dugo je djelovala, a zabilježeno je kako je znala biti izuzetno neugodna sa svojim mušterijama ukoliko joj nisu odavali traženo poštovanje. Nakon karijere u prostituciji bavila se švercom razne robe iz Trsta i prodavala na zadarskoj pijaci. Bila je tu i Guarina Dukić, stanarka podrijetlom kojoj je nadimak glasio Volkswagen, u prijevodu narodni auto. Suvišno je objašnjavati zašto. Njeno je središte bilo u nekadašnjem hotelu Beograd, a na koncu je dobro završila. Udala se za bogatog Njemca i odselila. Ime koje Zadrani zasigurno pamte je Gracijela. Bila je ona dobri duh grada, a tko ne zna Gracijelu, nije pravi Zadranin. Njeno pravo ime bilo je Karla Sutlović, ali ju nitko nije tako zvao. Rođena je i odrasla kod Četiri kantuna, a zbog iznimne ljepote prozvali su je Gracijela ili Pupa Dizara. Otac ju je rano napustio pa ju je život bacio na ulicu. Reći da se bavila prostitucijom bilo je uvreda. Ona je radila ono što joj je život odredio. U mladosti pamti nju i njenu majku koja se zvala Italija po glasnom puštanju muzike sa gramofona, toliko glasno da je čitava ulica znala odjekivati. Gracijela je nesretno nastradala od ruke nekog nezadovoljnika koji ju je bacio niz bedeme, teško se ozlijedila te ostatak života uzdržavala se čišćenjem svega i svačega. Zadrani se s ljubavlju i dan danas sjećaju svoje Gracijele koja je ovaj svijet napustila baš na dan zaljubljenih 2005. godine. Nas provodio je došlo pola Zadra, mnogi su toga dana plakali kao da su izgubili nekog svog bližnjeg. Za zabavu plemića, uglednih građana, sveokupne elite, bila je zadužena Dinka. Ona je zabavljala određenu skupinu Zadrana, a kruži priča kako su na zabavama elitni gosti znali piti šampanjac iz pupka dotične dame, a na trbuhu joj igrati karte. Prostitutke su polako iščezle u tami noći i vremena sa zadarske društvene scene, kao i kavane čije današnje inačice nisu ni sjene najkadašnjim sjajnim središtima života grada.